tefsiru i o Kur'anu u ovim vremenima koja ja nazivam ovako i, dakle ne ja, nego naziva se tako islamskim izvorima, a ja samo prenosim da su ovo ahir zemanska vremena, doista je nešto što je posebno važno i značajno. Jer mi živimo u vremenu koje ima svoja obilježja, svoje karakteristike. Jedan od naziva, iz islamskih naziva ovoga vremena u kojem mi živimo jeste da je to ahiri zeman. Da je to ahiri zeman. Šta znači ahiri zeman? Ahiri zeman znači zadnje vrijeme, posljednje vrijeme na ovome svijetu. To je posljednja etapa vremena i življenja egzistencije na ovome svijetu. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je u islamskim izvorima nazvan kao nebihju ahiri zeman. Što znači poslanik posljednjeg vremena. Poslanik posljednjeg vremena. I on je posljednji Božji poslanik. Nakon njega nema drugog Božjeg poslanika do sudnjega dana. I vidite sada, kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao ana nabiyyu akhiriz zaman, ja sam poslanik ili Božji poslanik posljednjeg vremena na ovome svijetu, kad je to kazao poslanik? Evo, mi smo prije izvjesnog vremena obilježili početak 1435. hidžretske godine, je li tako? Znači, između nas i hidžre Božjeg poslanika prošlo je 1435 godina. To je jedan ogroman vremenski period. Mi ne samo, draga omladno, da smo u ahiri zamanu, nego smo u duboko odmakloj fazi ahiri zamana. Duboko odmakloj fazi ahiri zamana. Ovo ne govorimo da bismo sijali beznađe i očaj, već upravo zbog toga da bismo u tom vremenu koji ima svoja obilježja radili ono što je dobro, čuvali čovječnost, išli putem koji je svevišnji stvoritelj trasirao.